Poštovani gledatelji, dobar dan. Prošlotjedni gost emisije Nedjeljom u 2 bio je reper Vojko V i eto, na početku emisije malo samo hvale. Naime, ta emisija je skoro cijeli tjedan bila najgledaniji hrvatski sadržaj na YouTube-u. Dakle, ako me pitate kako sam, dobro sam, a otprilike s tim pitanjem započet ću i današnju emisiju u kojoj pozdravljam predsjednika SDP-a Davora Bernardića. Gospodine Bernardiću, dobar dan. Dobrodošli, kako ste? Dobar dan, lijepi pozdrav i vama, vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, nešto stari, iskusni, odgovorni, ali i dalje imam iste vrijednosti i ideale s kojima sam ušao u politiku. Dakle, mijenjam stvari na bolje. Trudimo se. I mislim da je socijaldemokracija zapravo jedino društveno uređenje koje to može garantirati svim ljudima u Hrvatskoj. Ovako osobno da vas pitam, ajmo o politici ćemo razgovarati cijelu emisiju. Kako ste osobno? Jeste zadovoljni svojim životom? Vi ste koje godište? 80. Dakle, onime što ste do sad postigli, gdje ste sada, kako vam izgleda taj neki mikrosvijet, ajde da tako kažem. Ne ovaj, o tome ćemo pričati kasnije, nego vi. Jeste zadovoljni sami s ovom? Ono što je izrazito, dakle, ono što je važno, izrazito puno radimo, pokušavamo, vodim stranku na prve izbore, na europske izbore sada u mjesecu svibnju. Bavim se sportom redovito, mislim da je to vrlo važno i za glavu i za tijelo i vjerujem u uspjeh socijaldemokracije u svibnju na izborima za Europski parlament. Da se malo šalim, može li se vama dogoditi kao premijeru Plenkoviću da oscilirate u kilaži po 17 kg? Jel se vama to događa? Ne, nikad mi se to nije događalo. Znao sam imati malo više kila, ali uglavnom se redovito bavim sportom. Dakle, idem na Sljeme, obavezno planinarim, prije sam igrao košarku dok nisam malo ozlijedio koljeno i sada uglavnom onako u laganom treningu udaram boks. Jel? Da. To znači ko Zoran Milanović je tvrdio da je imao te nekakve obračune dok je bio mlad, jel vam on uzor u tome? Ili... Pa ja ne znam da li i boks je trenirao. Ja sam ko mlad trenirao karate i judo. Dakle, to su bili borilački sportovi kojima sam se bavio, a boks sam otkrio sad. Dobar je za izbacivanje stresa. Baš je dobar za izbacivanje dosta negativnosti i mogu reći da mi pomaže. Znate što je emblematsko pitanje u takvim situacijama? Koga zamišljate s druge strane? Nikog. Toliko sam umoran i to je u tolkom fokusu da je jednostavno teško je nekog zamisliti. Ali kad je sparing, onda zapravo shvatite što u boksu znači 30 sekundi. Ne, sparing, vječnost. Ko ne zna, sparing je najteži. Vječnost. A presuda Ivi Sanaderu, konkretno pitanje, što mislite, hoće li ta presuda utjecati na europarlamentarne izbore što se tiče rejtinga HDZ? Pa to ćemo vidjeti. Ali ova presuda pokazuje zapravo da je HDZ duboko korumpirana stranka. Kako je rekao Sanader? Ti su ti lopovi u HDZ-u. Zašto ih nema? Zašto nisu u zatvoru? Mislim da ova presuda jasno pokazuje kakva su oni stranka. To su crne torbe, crni fondovi, to su novci zakopani po vrtu. Jednostavno, to je taj koruptivni model vladanja. I to je velika razlika između nas i njih. Kad mi dođemo, oporavimo zemlju, otvorimo radna mjesta, pružimo neki optimizam, nadu, jednostavno vratimo Hrvatsku na pravi put, uvedemo red, vratimo povjerenje u institucije, onda dođu oni, sve razruše. Da je to tako, ne biste vi izgubili izbore. Da je to tako, ne biste izgubili izbore. Na izborima glasaju ljudi temeljem političkog uvjerenja, svjetonazora, nažalost i temeljem manipulacije. Činjenica je da su izbori jedan poseban trenutak kada se ljude izvlače. HDZ tu ima itekako najjaču infrastrukturu. Od toga ne treba bježati. Ali ono što je važno reći, jednostavno ne možemo mi toliko sagraditi koliko oni mogu srušiti. Ne možemo mi toliko stvoriti koliko oni mogu pokrasti. Nekako imam dojam da su već ljudi na neki način odvojili Ivu Sanadera od HDZ-a. I da... To je moj dojam, ja ne znam, možda to bude drukčije, da to što je on sada u zatvoru, to neće baš pretjerano utjecati. Ali cijeli novi HDZ, cijeli vrh HDZ-a, sve su to Sanaderovi. Da, vi to upozoravate u Saboru, ali kažem, bojim se da ljudi to ne percipiraju. Ali to su isti ljudi, dakle, predsjednik kluba je za njega nosio crne torbe, o čemu pričamo, a sad neki dan meni prijeti u Saboru. To su isti ljudi, jednostavno, bez obzira na vođu, odnosno na predsjednika, HDZ se ne mijenja, to je isti model upravljanja. Uvijek nepotizam, uvijek sumnje na korupciju, uvijek uhljebništvo i kad ljudi to vide, jednostavno iseljavaju iz zemlje. Mi imamo situaciju da nama mladi ljudi, obrazovani ljudi, odlaze iz zemlje i to masovno. Najveći hrvatski otok je postao Irska. To nije samo za mandata HDZ-a, to se događalo i u vašem i u prije mandatu. U stvari, najviše se krenulo događati kad smo se otvorili, kad smo ušli u Europsku uniju. To je bio prvi val, a sad je to postalo intenzivno. Upravo zbog gubitka povjerenja u institucije. Pa ljudi to ne mogu gledati. Dakle, zemlja tone po svim indeksima. Pa pogledajte, sloboda medija je ugrožena. Dakle, tu smo iza Gane, Nigera, nekakvih afričkih zemalja. Što se tiče indeksa percepcije korupcije, pa potonuli smo zadnje 3 godine. Potonuli. Što se tiče indeksa konkurentnosti, Doing Business Index, s 40. na 58. mjesto.
Dakle, Hrvatska jednostavno tone sve dublje, zemlja ide u potpuno rasulo. Vraćaju li neke presude Vrhovnog suda povjerenja u institucije, ciljam na švicarski franak i rješenje Vrhovnog suda, koje je sad eto mnogim dužnicima dalo nadu da mogu dobiti neke novce nazad? To je po meni jedna dobra odluka, zahvaljujući tome što se na taj način direktno pomaže onima koji su bili sa omčom oko vrata u to vrijeme kad je bio taj najveći nalet krize. A najveći nalet krize je bio kad je taj tečaj franka toliko ojačao da su jednostavno 200.000 ljudi je bilo ugroženo u Hrvatskoj. Imali su omče oko vrata, imali su takve rate kredita, nisu to mogli vraćati. I s tim se suočila SDP-ova vlada, zato jer HDZ-ova vlada po tom pitanju nije napravili ništa i prvi smo pomogli tim ljudima. Prvo smo, ako se sjećate, fiksirali anuitete, dakle omogućili smo da se jednostavno taj anuitet mjesečno ne raste i dali smo bankama 10 mjeseci da riješe problem. Kako banke nisu riješile problem, ono što je napravila SDP-ova vlada, napravila je konverziju tih kredita u eure na onaj dan kad je sklopljen kredit. Jer što se zapravo događalo u toj priči? Dakle, čovjek kad je digao kredit u Švicarcima, 100.000 eura, za 10 godina je imao 130.000 eura za vratiti. Ako se nešto može priznat Milanovićevoj vladi, to je to da su po tom pitanju napravili relativno hrabri. Tu je naš ministar financija. Hrabri iskorak. Ali, ajmo na sadašnjost. Hoće li SDP poduzeti nekakvu novu zakonsku inicijativu po tom pitanju? Zastupnik Marin Škibola ovaj tjedan je izašao sa prijedlogom da se donese zakonski akt i da se to bi na neki način bio zakon o obeštećenju. To traži iz udruge Franak. Da inicirate donošenje zakona o obeštećenju. Razmišljate li o tome? Ne samo to, mi smo pokrenuli. Naš ministar financija, bivši Boris Lalovac, koji je riješio problem švicarca, mi razmatramo sve opcije kako na najbolji način trasirati daljnje rješavanje ovog pitanja. Zapravo, radi se o dvije stvari. Za onaj period kad su građani otplaćivali kredite, plaćali su i visoku kamatu, ali su plaćali i visoki tečaj franka. Ono što je cijelo vrijeme bila politika HNB-a, ako hoćete, politika i naše države, jer to je jednostavno normalno da je politika poravnata s politikom HNB-a, to je da smo mi bili vezani za euro. Dakle, Hrvatska narodna banka brani tečaj kune u odnosu na euro i tu je stabilno. Švicarski franak je volatilna valuta, oscilira, i banke su tu zapravo nudile kredite računajući na to da će na tim kreditama upravo zaraditi. Ajmo reći da to znamo. Hoćete li nešto po tom pitanju napraviti? Kad je u pitanju tečaj, da, razmatramo tu opciju. Naš ministar financija, bivši Boris Lalovac, na kojeg sam ponosan što je uspješno riješio ovaj problem, razmatramo sad ovih dana sve najbolje opcije za to. Imamo tu dvije stvari. Prva je što se tiče tečaja, a druga je što se tiče kamata. Da. Što se tiče kamata, rok zastara za to istječe u lipnju. Da. Znači, istječe skoro. Što se tiče tečaja, znači konverzije tečaja i tečajnih razlika, to istječe 2023. Dakle, trebalo bi pokrenuti i privatne tužbe od građana prema bankama. Vjerojatno će jedan dio ljudi to raditi. A na ovom tragu, na valu odluke Vrhovnog suda, sigurno da postoji prostor za dodatni politički pritisak da se građanima vrati ono što im pripada, da im se vrati to što im je uzeto. Ovoga tjedna bili smo svjedoci nemili događaja u Saboru, izbacivanje zastupnika Pernara i prijetnje saborskog zastupnika čovjeku iz osiguranja. Vi ste bili, premda se to ne zna, bili ste u sabornici u to doba, kako ste to doživjeli? Pa bio sam, bilo mi je izrazito nelagodno. Ja mislim prije svega da to što je Bunjac napravio je za svaku osudu. Dakle, potpuno neprimjeren izljev bijesa kroz prijetnje saborskom stražaru. Ljudi jednostavno rade svoj posao, to ga ne opravdava. Činjenica je isto tako da je i reakcija Milijana Brkića, koji je tad vodio Sabor, bila, mogao je prekinuti sjednicu, jednostavno nije trebao inzistirati na sili da se smiri tenzija, postoji i drugi načini. Ono što se događa je da jednostavno u toj situaciji HDZ na neki način uzurpirao parlament. Dakle, oni sve rasprave koje su važne, koje su od životne važnosti, poput ova o reformama, poput od toga kako će živjeti umirovljenici, kakav će biti zdravstveni sustav, kakve će biti plaće. O tome smo razgovarali u taj četvrtak kasno u 1 sat ujutro. Prema tome, oni sve te rasprave guraju po noći, ne bi li zapravo na neki način tu istinu sakrili od očiju javnosti. Dobro, nije li rasprava trajala cijeli dan? Ne, tek je počela popodne. Dakle, obično to stave popodne, ne bi li se o tome razgovaralo po noći i ne bi li to ljudi slušali. Ali ljudi zaslužuju čuti istinu. Ali ne vidim opet s druge strane da se takva ista bura digla oko
toga kad je premijer Plenković fizički se zapravo pokušao obračunati sa Grmojom. Tad HNS nije pisao kaznene prijave protiv premijera Plenkovića. Zašto ne napišu? Zašto u Hrvatskoj vrijede drugi kriteriji? Mislite da to je isto prijetnja smrću i... A fizički se išao obračunavati, ne? Mislim, nije da ga branim, je. I to je tako izgledalo. To je činjenica. To je tako izgledalo, ali nije dovršio ono što je očigledno mislio. Ovaj tjedan vas je sustigla još jedna, tako da kažem, nedaća. Nije velika, ali pričamo o njoj. Selfi ste napravili, dakle zajednički snimak s vjeroučiteljem Marinom Miletićem, pa su vas nezadovoljnici u stranci dočekali kako možeš, kako smiješ s vjerskim aktivistom zajedno se slikati. Pa što se toga tiče, čovjeka sam prvi put vidio ovdje u vašoj emisiji, tad je izjavio, ja sam veći ljevičar od mnogih ljudi u SDP-u. A kasnije sam saznao da je čovjek jednostavno u kontaktu sa dosta SDP-ovaca. Očito je nekima dozvoljeno ono što nije meni. Za mene vrijede drugi kriteriji, ali to su moje vrijednosti. Tolerancija i dijalog. Zbog toga sam u SDP-u, a ne u nekoj drugoj stranci. Jer mi u SDP-u ne dijelimo ljude. Bez obzira tko si, što si, odakle si, važno je da si čovjek. Bez obzira jesi li Hrvat, Srbin, Katolik, Pravoslavac, Musliman, gay, straight. Važno je da li si čovjek. To je jedino pitanje koje je meni važno i nama u SDP-u. Kažu neki da ste se vi slučajno našli s njim, da to nije planski nešto, da niste znali objasniti zašto, jer jeste se planski našli s čovjekom ili ste ga slučajno sreli? Pa dogovarali smo kavu preko zajedničkih prijatelja neko vrijeme i sreli smo se, baš kad sam bio tamo. Dobro, ja sigurno nisam onaj koji vas promijenio. Može prozivati zato jer je bio ovdje u emisiji. Ja sigurno zbog toga nisam promijenio ni svoje stavove, ni oko vjeronauka da treba ići u crkve, ni oko revizije vatikanskih ugovora, da na taj način trebamo uštedjeti novac građanima, a pogotovo ne oko zakona o prekidu trudnoće, gdje žena u Hrvatskoj mora imati pravo odlučivati o svom reproduktivnom zdravlju. Jer pravo na mišljenje je jedno, dok ne diraš drugog, dok mu ne ugrožavaš slobodu. I to je ono što je ključna dimenzija, ako hoćete, i poruka SDP-a. Dakle, individualna sloboda, to mora biti zagarantirano ustavom, zakonima ove zemlje. I ono što se još borimo je unutar takvog slobodnog društva za ravnopravnost. Da nema nikakve diskriminacije. Nisam mislio s vama pričati o toj temi, ali sad kad ste mi otvorili, vi ste znanošću se također bavite, istina Bog, ne biologijom. Međutim, po vama, bavio sam se. Prema vašem razmišljenju, kada počinje život? Oko toga su prijepori. I onda iz toga se izlači iz dalekosežni zaključci, abortus tada, da ili ne. Dakle, u ranoj fazi abortus uopće, da ili ne. Ako se znanost oko toga nije dogovorila... Po vama, kad počinje život? Ne mogu ja reći, ja dolazim iz znanosti. Znanost na to nema jasan odgovor. Ako znanost nema, pa ne može to očekivati od mene. Ja samo poštujem ženi pravo da odlučuje o svom reproduktivnom zdravlju. To je normalno. Pa zamislite ženu koja je silovana. Zamislite tu ženu koja je silovana i sad ona jednostavno zbog društvenih standarda mora roditi. Mora roditi. Pa ta odluka je za nju katastrofalno teška. Pa žena koja ide prekinuti trudnoću, sigurno nije oduševljena s tim. Sigurno je triput razmislila. Sigurno je razmišljala o tome da zadrži dijete. Ali kad je donijela odluku, pa ne smijemo je pustiti mesarima. Dakle, moramo to pitanje regulirati. Ne možemo jednostavno se tako odnositi prema ljudima u našoj zemlji. Što kažete u tom kontekstu na ovaj priziv savjesti većine ginekologa u pojedinim bolnicama? Pa to je, po mom osobnom mišljenju, isto nešto što bi trebalo regulirati. Ne može se dogoditi kao slučaj u Dubrovačkoj bolnici da je anesteziolog jedini u smjeni imao priziv savjesti i onda se zapravo pobačaj radio ženi na živo. Pa to je 19. stoljeće. To nije Hrvatska i 21. stoljeće. Dakle, kada se primaju u bolnicu, na posao, svi bi trebali reći da li imaju priziv savjesti ili ne. I sukladno tome rasporediti smjene. Ne može se dogoditi da u jednoj smjeni nema ko obaviti taj operativni zahvat. Na ovaj način, kroz priziv savjesti, te različite udruge zapravo to koriste ne bi li ograničili pravo ženi na pobačaj. Budite sigurni, ni jedna žena ne želi ići na pobačaj zato jer joj to voli, zato jer u tome uživa. Nego zato jer je dovela se u tu situaciju. Političke teme i ovo jesu, ali su i svjetonazorske, ali i dominantno političke. Odlazak četvrtine zastupnika iz vašeg kluba u Saboru. Da li vas to zabrinjava? Ne, zato jer su otišli HDZ-u. Dakle, pozivam sve HDZ-ovce u SDP-u da što prije odu iz SDP-a. Pa nisu li otišli HDZ-u?
Pa neki jesu, većina ih je otišla. Da, Glašević se jučer pojavio sa Dalijom Orešković. Oni su čak možda vaši potencijalni koalicijski partneri, ko zna. Što se tiče Glavaševića, to je druga priča. Ali što se tiče većine koji su otišli u podršku HDZ-u, tu je sve jasno. Znači, jedno je otići iz SDP-a, a drugo je podržavati HDZ. I na sceni imamo jedan takav slučaj političke korupcije, nezabilježen u zadnjih 28 godina Hrvatske. Ti zapravo Bandić, Plenkovićev saveznik, skuplja većinu za njega, jer se ovaj panično boji izbora. I to zapravo najbolje potvrđuje njegov predsjednik kluba, Janković, koji je rekao da je jedini uvjet za ulazak u klub Milana Bandića da podržite Andreja Plenkovića. On je to rekao, on je to izjavio. Dobro, i mi u takvoj situaciji, imamo 28 zastupnika koji su promijenili svoje stranke, izdali birače, izdali one ljude koji su za njih glasali. Ova vlada nema nikakav legitimitet, budući da je sastavljena od te većine. Ja zapravo pozivam da jedino što bi bilo pravedno u ovom trenutku je da se ide na prijevremene parlamentarne izbore. Dobro, opet u povjerenje građana. U ovom slučaju izostaje, koliko vidim, drugarska samokritika kod vas. Dakle, četvrtina zastupnika manje. Pa nisu valjda svi otišli zato jer su bili prikriveni HDZ-ovci. Pa neki su vjerojatno ti vaši dojučerašnji kolege bili, i da tako kažem, ljudi koje ste cijenili, s kojima ste, ne znam, dijelili dobro i zlo. Ne, ja vam pričam za ljude koji su otišli u podršku HDZ-a. A što se tiče nezadovoljstva, o tome sam isto sve rekao. Je drugarska samokritika. Kad vam ode četvrtina zastupnika iz saborskog kluba, onda valjda pomisliš, barem bih ja tako. Pa možda nešto i s nama ne valja. Slažem se, i bilo bi tako da sam klub taj sastavljao ja. Ali klub je sastavljao moj prethodnik. Ja sam to stanje naslijedio. Jednostavno, susreo sam se s time. Ali svakim danom postoji sve više kolegica i kolega u cijeloj stranci koji su spremni sudjelovati u radu stranke. Ja to vidim i osjetim. Ja opet osjetim taj optimizam, entuzijazam u SDP-u i vjerujem u dobar uspjeh na europarlamentarnim izborima. Apropo toga što mi kažete, znači da je Zoran Milanović krivo kadrovirao? Pa, kad je Sabor u pitanju? Pa, da se može vratiti u prošlost i da vidi da će ovi zastupnici pobjeći, pa vjerojatno ih ne bi stavio. Sigurno ih ne bi stavio. Tri kolegice iz tiskanih medija nešto će u sljedeće dvije minute reći o vama. Tražili smo prvenstveno da nam kažu u čemu to vi ne radite dobro svoj posao, jer je kritika na vas puno, a vi ste tu da odgovorite u čemu su one u pravu, odnosno u čemu nisu. Dvije minute traje. Okay. Dakle, ja smatram da je prvi najveći problem Davora Bernardića neuvjerljivost. Onda je to nekompetentnost za poziciju na kojoj se nalazi, i treće bi bilo potpuno odsustvo bilo kakve političke karizme i erosa. Problem s Bernardićem je da se ne može nametnuti kao lider, nitko ga ne doživljava kao takvog. Pa njegov najveći problem je on sam. Dakle, postotak koji SDP sada uživa kod birača pokazuje da sve što je on do sada radio na čelu te stranke je bilo pogrešno. On naprosto nije za poziciju na kojoj se on nalazi. On je ušao u prevelike cipele, on radi nešto što za njega nije, a pritome se grčevito bori da na toj poziciji ostane. On će reći, vjerojatno, pa zalažemo se da se sačuvamo brodogradnju, zalažemo se za to da ljudi žive bolje, da imaju bolje plaće, da nam gospodarstvo bude snažnije. Zato se zalažu svi. Ali na koji način bi to napravio SDP, mi to zapravo ne znamo. Međutim, te sve negativne njegove karakteristike u jednom tragičnom spoju sa odmazdom Milanovićevih ljudi koji ga ni nacrtanog ne žele vidjeti kao šefa SDP-a se multipliciraju i on ispada zapravo i 10 puta gori nego što je. Ja vjerujem da je u SDP-u u ovom trenutku jako malo ljudi koji njega poštuju kao predsjednika stranke. Kao čovjeka to je druga stvar, ali kao predsjednika stranke ne. Ja bih rekla da je on posljedica problema SDP-a, što se pokazalo kroz sve ove pokušaje rušenja Davora Bernardića. Da su oni imali nekog među sobom ko bi stvarno bio bolji od njega i lider, onda bi oni već odavno maknuli Bernardića. Budući da ga nemaju, onda imaju Bernardića. Da budemo stvarno pošteni, zapravo je Zoran Milanović počeo uništavati tu stranku. Davor Bernardić ju je preuzeo u lošem stanju i ono što sada se događa, to ne znam, nadam se da neće biti tako, ali u ovom trenutku izgleda kao zakucavanje tih zadnjih čavala u lijes. Evo nas ponovno u emisiji. Bilo je dakle više epiteta na vaš račun. Ja bih krenuo s onim jednim koji je simptomatičan. Kaže kolegica Šarić da vas u stranci možda poštuju kao čovjeka, ali ne kao lidera.
Kao, svi kažu, joj, da, Bernardić je okej lik, ali nije za vođu. Jeste li vi sami sebe preispitivali kad vam to mnogi govore? Jesam li ja zbilja za vođu? Jesam. Izabrali me jesu. Jesam, preispitivao sam se više puta. I uvijek kada sam bio na izborima, uvijek su me birali. Mm. I u zagrebačkoj organizaciji, i za potpredsjednika SDP-a, i za predsjednika SDP-a. Ne, pitam vas, jedina legitimacija jeste li ikada izbori? Razmišljali što, kad ste izabrani, što da promijenim u sebi, kako da se krenem ponašati, da me krenu doživljavati većina kao vođu? Jer očigledno... Ja daleko trebam se malo više opustiti i biti autentičan. Ja mislim da sam s tim imao glavni problem. I radim na tome. A što se tiče ovih priloga, iz priloga smo mogli vidjeti zapravo da Milanović ne valja. On je uništio stranku, onda poslije ne valja Bernardić, zapravo ne valja nitko. Ne valja SDP. Dobro, To bi ja tako skratio. Dobro, neuvjerljivi ste. Evo, kažu kolegice da ste neuvjerljivi i da nemate političke karizme. Pa što se toga tiče, gledajte, ja mogu samo reći, ljudi su me izabrali. Izabrali su mi članice i članovi, njih 12.000. Jedina smo stranka koja je između više kandidatkinja i kandidata pokazala taj demokratski iskorak i imala taj način izbora. Ne košta ništa i druge stranke da probaju. Ali ne između jednog kandidata, nego između više kandidata. I neka probaju i neka vide koga će oni izabrati. Dakle, SDP je po tom pitanju miljama daleko od drugih stranaka. Dakle, mi smo sad kroz novi statut stranke, na to ću isto nešto reći, otvorili vrata 50% žena, 50% muškaraca u politici. Punom rodnom paritetu. To smo napravili. Jer sam potpuno siguran da kad više žena bude u politici, da će hrvatska politika biti bolja. Kad kažete da se trebate malo opustiti, evo ja ću vam sad dati jedan besplatan savjet. Može. A ovdje u emisiji, Da, mogu nešto reći. Ovdje u emisiji u ovih 20 minuta vi ste došli pripremljeni da kažete neke stvari o padu industrijske proizvodnje, o tome kako nam država ne ide u dobrom smjeru i tako dalje. Međutim, ono što mogu primijeti, vi najčešće ne odgovarate na pitanje, nego govorite ono što mislite da treba poručiti javnosti. Možda u ovakvim razgovorima biste trebali više odgovarati na pitanja. Mislim da sam odgovorio na pitanja. A jedno od pitanja, konkretno, jedno od pitanja je bilo, kolegice Šarić, opet, kaže da ljudi nisu upoznati sa vašim konkretnim politikama. Svi će se zauzimati za veći BDP, za porast minimalnih plaća i ne znam šta. Međutim, veli ona, mi konkretno ne znamo što vi mislite o hrvatskoj brodogradnji. Kako biste vi riješili hrvatsku brodogradnju, na primjer? Sad će ispast kao da smo se dogovorili. Sad ste mi servirali volej. Dakle, SDP je imao preko 40 prijedloga zakonskih za bolji život ljudi u Hrvatskoj. Nekoliko interpelacija s kojima smo htjeli obvezati vladu na postupanje u slučaju INE, u slučaju reformi, u slučaju aviona. Znači, SDP je predložio naš plan za povećanje plaća u Hrvatskoj. Dakle, imamo vrlo konkretan prijedlog za povećanje plaća. Pa, vidite mislite na minimalnu plaću? Ma na sve. Dakle, što se tiče našeg cilja, glavni problem u Hrvatskoj je nejednakost. To što ljudi jednostavno jedva spajaju s krajem s krajem. I onda vladajući govore da je minimalna plaća od 3000 kuna dovoljna za dostojanstven život. Oprostite, to ste i vi pre 2 godine govorili. Prije 2 godine smo imali plan kako da do 2019. dođemo do 4000 kuna. Dakle, kad ali smo nije, vidjeli ali da vlada... to tako davno bilo. Kad je vlada... Vi ste u Pločama, ako se ne varam, 2017. izjavili da je minimalna plaća od 3000 kuna, a nešto što bi bilo dovoljno za... 2017. Tako je. To je početak. A da. Nije, a 2017. nije sad da je toliko porasto standard u međuvremenu da bi se ta plaća ne. Trebala povećati za koliko ne. Posto? Ne, naš 20. Cilj je bio 60% prosječne plaće. Dakle, otprilike 4000 kuna neto. To je bio cilj i tada i sada. Ali smo išli prema njemu postepeno. 2017. povećanje, 2018. 2019. Da je prihvaćen naš prijedlog, minimalna plaća u Hrvatskoj bi već bila 4000 kuna. O tome se radi. Dakle, kad sam vidio da vladajući jednostavno ne žele prihvatiti naš prijedlog, predložili smo svoj. Znate li vi koliko novaca treba za taj vaš zahtjev? Državni. Povećanje minimalne plaće za 1000 kuna u ovom trenutku. Da. Ništa. Odakle biste te novce namirili? Pa otkuda? Ali šta će država nešto platiti? Pa mi moramo napraviti šok jednostavno da ljudi ostanu u ovoj zemlji. Država je sad ove porezne korekcije usmjerila umjesto u povećanje plaće u smanjenje PDV-a, od čeg su profitirali trgovci. Zato jer hrana nije pojeftinila. Usmjerila je dio tih poreznih prihoda, znate gdje je usmjerila? U povećanje plaće onima koji imaju plaće veće od 18.000 kuna. A to nisu ni liječnici, ni farmaceuti, ni IT-ovci, oni koji su izloženi migrantskim pritiscima, nego menadžeri, bankari. I to je politika ove vlade. Uzmi siromašnima i daj bogatima. Dobro, mi smo predložili povećanje... Kažete ništa se ne bi trebalo. Znate li koliko ljudi u Hrvatskoj prima tu najnižu plaću? Koliko 76 do 100.000.
Podaci, o tome se radi. Podaci koje ja imam govore da je to 37.000 ljudi koji imaju minimalnu plaću od 3.000 kuna u Hrvatskoj. Pa onda nemamo iste podatke. Da, očigledno. Onda nemamo iste podatke. Ja vam govorim ono što znam. Dakle, radi se o tome da minimalnu plaću prima i jedan jako velik broj ljudi u Hrvatskoj. Ali s druge strane, imamo situaciju da pola svih plaća u Hrvatskoj su manje od 5.500 kuna. Manje od 5.500 kuna. Pa ljudi s tim ne mogu preživjeti. Platit režije. Pa ako moje susjed je isključena struja, zato jer je blokirana, nije platila režije. Pa moj zadatak kao socijaldemokrata je da njoj pomogne. Je, da, i zato međutim, smo međutim licitirati s plaćama, a bez da je to utemeljeno u gospodarstvu, pa svaki privatnik će vam reći, onaj koji isplaćuje te male plaće, ja nemam za više. Ali gospodine Stanković, mi smo predložili konkretnu mjeru. Porezni odbitak, povećanje poreznog odbitka s 3.800 na 5.000 kuna. Šta bi se dogodilo? U startu, bez sve plaće u Hrvatskoj, pogotovo za 600.000 najugroženijih, onih s najmanjim plaćama, narasle između 330 do 500 kuna. To su 2 milijarde. Vlada je te 2 milijarde odlučila staviti u džepove vlasnicima trgovačkih lanaca. Dakle, oni su direktno poklonili vlasnicima trgovačkih lanaca za što? Za uvoznu robu, ne šta, za domaću poljoprivrednu robu. Koje kome šta poklonio u brodogradnji? Krenuli smo s tim pitanjem pa ste mi otišli na plaće. Koje kome šta poklonio u brodogradnji i koje je vaše rješenje u ovom trenutku? Vlada kaže sasvim jasno i izgleda da sve tome ide da će brodogradilište Uljanik i Trećima ići u stečaj. Pa oni vode prema tom scenariju. Da. Zato jer 2,5 godine imaju sva izvješća na stolu. Imaju izvješća Jadranbroda koji je prvi pokazao na probleme. Prve revizije iz 2017. su pokazale na potencijalne probleme. Ova vlada, što Oreškovićeva, što Plenkovićeva zadnje 2,5 godine, imaju 3 godine odgovornosti. 3 godine, sve papire na stolu. A što sad učinite? Gdje su papiri od Jadranbroda? Što biste vi sad učinili da ste u ovom trenutku da dobijete vlast? Naći strateškog partnera, ali oni s tim kasne zadnjih 7 mjeseci. A znate šta strateški partner kaže? Treba mi 7 do 10 milijardi kuna da saniram brodogradilište. Jedan strateški partner. Tako je, to da. Kaže. I nakon razgovora s vladom, moje pitanje je o čemu se razgovara? Htio prodavati nekretnine u Puli, dakle ni taj nije dobar. Pa to je HDZ-ov model, o tome se radi. HDZ-ov model je nađen partnera, država mu upumpa novac, on otjera radnike, za taj državni novac napravi marinu, kad otjera radnike napravi još hotel. Dobro, ali, pa jedan, nećemo takvu ali jedan i drugi su već dugo brodograditelji u Hrvatskoj, mislim dugo, šta to znači? I Kovač vlasnik Brodosplita, tako da nisu oni od jučer. Oni imaju već brodogradilišta, bave se time. Prva stvar, dakle, moram tu reći, dok je SDP-ova vlada kontrolirala procese, sanirala brodogradnju 2013. godine, u zadnjih 3 godine SDP-ove vlade proizvodili su se brodovi. Proizvedeno ih je 80. Onda je došla HDZ-ova vlada, nije bilo reda, nisu pratili što se događa u brodogradnji i proizvode se samo afere. Samo afere. Dobro, znate li vi za... Proizveli su tek nekoliko brodova. Znate li vi za podatak iz 2016. revizija državna, 2016. Dakle, to je godinu dana nakon što je došla nova HDZ-ova vlast. Revizija kaže ovako. Uljanik je u 5 godina, dakle unazad, iskoristio potpore za brodogradilište 3. maj, pa je tako od svoje riječke podružnice uzeo 850 milijuna kuna državne potpore, a potom još od njih uzeo pozajmicu od 523 milijuna kuna koje sada nije u stanju vratiti. Dakle, brodogradilište je 5 prošlih godina, sve od 2011. tako kaže državna revizija, loše radilo. To je za vaše dobro. Ali Uljanik nije sanirala SDP-ova vlada. Uljanik je rekao da može poslovati neovisno. Da, 3. Dakle, maj je, a onda mu je Uljanik uzao novce. Pa 3. maj je sanirala SDP-ova vlada, apsolutno. I osvojili, ali shvaćate što pa tih novaca vam ne bi bilo da ih SDP-ova vlada nije sanirala. Što vam kažem, dakle, ni u vaše doba se nije dobro rukovodilo Uljanikom, premda je država tako i onako i u tom trenutku doba je bila kontrola. Imala dobar dio vlasništva. Uljanik je rekao nama ne treba partner. Nama ne treba restrukturiranje. Da, ali su uzeli novce 3. maj. Oni su jednostavno rekli mi možemo i hendlat. I nisu mogli. Treći, dakle, oni su već u vaše doba krivo radili. Ali da je 2016. A da ne pričam da ste dali 500 milijuna eura jamstva za brodogradnju. 80% ih je pokriveno brodom. Tako je, a što je s onih 100 milijuna koje kaže i vaš Branko Grčić, da je tih 100 milijuna eura nenamjenski potrošen ili se ne zna što je s njim? Nije to mali novac? Jamstva su se davala u godinama. Da. Dakle, dati se jednu godinu, godina. Kad ti se da tipa 2015. godine jamstvo, daje ti se za brodove koje trebaš isporučiti kasnije. To što uprava nije bila sposobna isporučiti brodove, to što su tamo različite sumnjive radnje bile,
To je, nažalost, počelo kad je nestala kontrola. A Radimir nestala Čačić, je kontrola Radimir s odlaskom kaže da je to postalo kad je on otišao sa tog mjesta gdje je bio u prilici potpisivati jamstva. Nakon toga, veli on raspašoj. Neću komentirati zaista Radimira Čačića. O tom pitanju je nešto i rekao Ivan Vrdoljak. Ono što znam, dok je SDP bio na vlasti zadnje tri godine SDP-ove vlade, proizvedeno je 80 brodova, bio je red, jamstva su bila pokrivena brodovima, ja sam vam tu dao onda je došao HDZ, koji pokazuje da nije bio proizvedeno red. Je tek 8 brodova i gotovo sva njihova jamstva, sva jamstva koja je dala ova vlada su bačena u rupu, uključujući i jamstvo za Uljanik grupu. Zašto je tako teško priznati da ni vi niste ovo što se tiče brodogradilišta dobro stvari radili? To vam govori izvješće državne revizije. Ne, nama niko ne može osporiti da smo mi ulagali u brodogradilište, da smo kontrolirali brodogradnju, da smo htjeli zadržati brodogradnju. Pa ja i dalje mislim, da li Hrvatskoj treba brodogradnja? Da. Tamo radi 11.000 ljudi je nekad radilo. Tamo radi nešto sad malo manje ljudi. 40.000 ljudi u povezanoj industriji. Dakle, vi ste tražili strateškog partnera dok se ne dogodi što? Strateški par... Ko će davati ljudima plaću u međuvremenu? Pa cijeli svijet je na raspolaganju. Kapital sa različitih strana. Pa nije valjda da su oni razgovarali samo s jednim čovjekom. Ako su razgovarali samo s jednim čovjekom, onda ministar gospodarstva odmah treba otići. A ko će tim ljudima davati plaću u međuvremenu dok se ne nađe strateški par? A znate koliko ovo košta? Svaki mjesec odgađanja njihovog problema košta 50 milijuna kuna. 50 milijuna kuna. Znači, oni su državi na trošak poreznih obveznika prebacili sad u zadnjih 7 mjeseci nerješavanja problema 350 milijuna kuna. Znači, a da ne kažem da su radnici tamo očeni. Ljudi prodaju invalidska kolica. Vaš odgovor na ovo pitanje je ne stečaj, nego tražiti... Traži strateškog partnera i restrukturiranje uz pomoć države. Pa ja nemam ništa protiv da država stane, ali mora stat kad ima plan, kad vidi viziju. Ali ne može stat na način... Ali država kaže to nam je previše novca, ne damo više toliko novaca. A šta su radili tri godine? A šta ste vi radili? Ali nisu bili problemi dok smo mi bili. Što je s onih 100 milijuna, što je sa 100 milijuna eura za koje vam bivši ministar financija kaže da su nenamjenski utrošeni za vaše vlade? Ali ja pozivam. Nije to mali novac. Ali ja pozivam sada javno predsjednika vlade, sve njegove ministre, nek objave javno, nek dostave javnosti podatke od Jadranbroda. Nek dostave što je Jadranbrod slao prema vladi, kakva su izvješća bila. Tri godine ih upozoruju. Ja im ne odričam odgovornost. Oni tu naravno da imaju svoj dio odgovornosti. Ali šta su radili dvije godine? Ali meni je zanimljivo kako i da je tu sjedi HDZ-ovac, on bi sve prebacivao na vas, pa bi ja morao pričati kako ne samo vi, nego i oni. Uvijek ista priča. Ali ja vam govorim brojke. Dakle, u 4 godine u našem mandatu smo isporučili 80 novog radnji sa 550 tona DVT-a. I u iduće 3 godine, zamislite, vlada HDZ-a samo 80 dolara. Da, ali ja vam govorim ono što je državna revizija utvrdila, a to je da se u to vrijeme kad su isporučivani brodovi na koje se vi pozivate loše radilo. Ajmo dalje. Ja bih samo rekao da je ovo još jedan dokaz da je zemlja i po ovom pitanju u rasulu, da vlada potpuni nered. Gdje je glavni državni odvjetnik kad su pitanje afere? I na godišnjem odboru. Pa čekajte, je se vratio glavni državni odvjetnik? Pa čekajte, kad je po nalogu glavnog državnog odvjetnika, kad su napravljena uhićenja u Uljaniku, vi ste prvi rekli da je to predstava za javnost. Pa je, da, apsolutno. Tražimo nalogodavce. Da, ali, a šta da? Ne, PNUSKOK je reagirao. Dakle, to je pod direktnom kontrolom Božinovića. Ja pitam u brojnim drugim aferama u državi. Institucije ne funkcioniraju, ne rješavaju se problemi, stvari se guraju po tebi. Jedan od većih problema je i mirovinska reforma. Ajde odmah konkretno da vas pitam. Uskoro će sindikati organizirati skupljanje potpisa za referendum o tom pitanju. Više manje ljudi znaju, rado 67. godine. Što je tu vaše stajalište? Pa evo, jučer vlada predlaže rado 67. godine. Jučer kad sam išao iz Splita, onda sam na odmorištu stao i onda su me pitale dvije gospođe koje tamo rade na blagajni. Gospodine Bernardić, pa je li istina da ćemo mi zaista morati raditi do 67. godine, pa mi jedva stojimo na nogama sad? Riječ je o starijim gospođama. I o tome se ovdje radi. Dakle, ljudi na određenim zanimanjima ne mogu raditi do 67. godine. Imamo situaciju da u Hrvatskoj... Samo sekundu da vas prekinem. Da. Pa zašto im niste rekli da ste vi glasili za to? Pa što se toga tiče... 13.12.2013. Pogriješili smo. Ali baš vi ste glasili u Saboru. Ja pitam koja je vaša osobna odgovornost. Pogriješio sam. Pogriješio sam zato jer sam slijedio stav kluba, odnosno vlade. Da. Zašto? Vlada je preuzela preporuke Europske komisije, mislila je da radi nešto dobro, to je bilo do 2038. I ja sad odgovorno tvrdim, to je bila greška. To je bila greška naše vlade. Zašto? Pa ne možemo mi kud Brisele okom, mi skokom. Zašto vam to govorim? Pa zato jer životni vijek umirovljenika u Hrvatskoj
dakle građana, se smanjuje. Pa ti ljudi teško žive, pola ih živi ispod granice siromaštva. Slabo jedu, nekvalitetnu hranu. Samo sekunda, ovdje sam spomenuo da ste iz znanstveniku. Dakle vam ti podaci da se smanjuje životni vijek? To nije točno. Smanjuje se, znači, smanjuje se prema zadnjim podacima, znači za 2019. 2018. Smanjuje se. Ne. Životni vijek, odnosno brzina... Ne, čovjek je 2010. u Hrvatskoj u prosjeku živio 76 godina. Ne, u 2010. U zadnje dvije godine. U zadnje dvije godine to stagnira. 78 godina. Zadnje dvije godine to stagnira i počelo se smanjivati. Pa to su podaci koji su... Ali ne pada. Ne pada životni vijek u Hrvatskoj, to nije točno. Ok, ne pada, dobro. Ok, ne pada. Ali ako uzmemo, sad kad smo već kod fizike, s obzirom da u ostalim evropskim zemljama raste, onda relativno, u odnosu na ostale evropske zemlje, na primjer na Nizozemsku, pada. Relativno pada. Mada stagnira. Evo, o tome se radi. Da, ljudi recimo ne znaju da je kod nas životni vijek kao u SAD-u. Očekivali bi da je u SAD-u veći, ali nije. 78 godina. Žene žive 80... Kad jedu dosta šećera. 81 godinu, da. Ali imate situaciju da umirovljenici, evo ja redovno u dućanu kod sebe u Sopotu, umirovljenici kupe pola kruha, dvije jabuke, dva proizvoda. Nemaju novca. Nemaju novca. Te mirovine su mizerne. Ljudi rade. Neki dan sam sreo, zapravo ima tome već nekoliko mjeseci, jednu gospođu iz Međimurja koja mi je rekla da mora ići raditi. Srce je boli, plaće zbog unuka, tu su joj. 6 mjeseci na pomoć i njegu u kući u Njemačku. Da bi mogla prehraniti svoju obitelj. Jednostavno nema za život. To je istina u hrvatskim umirovljenicima. Dajete li vi lažno obećanje tim umirovljenicima kad kažete da odmah treba povećati mirovine za 300 kuna? Mi imamo održiv plan. Dakle, moramo vratiti dostojanstvo ljudima. Održiv plan po kojem želimo da najmanje mirovine narastu. Želimo da se udio BDP-a u mirovinama ne smanjuje. Udio mirovina u BDP-u, to je naša ključna pretpostavka. Ova vlada zapravo želi na umirovljenicima uštedjeti 11 milijardi kuna. To je njihov cilj. Dakle, ljudi će raditi duže, primat će manje i u mirovini će živjeti još teže. Naš cilj je da se to ne smanjuje i da se, s obzirom na nove okolnosti, postepeno korigira. Ono kako, što je jasno... Odmah da vas prekinem, kako u situaciji mortaliteta u Hrvatskoj i kako u situaciji iseljavanja iz Hrvatske? Ko će vama i meni uplaćivati sutra ovih 18 milijardi kuna? Ajde da ćemo nešto i uštedjeti kroz mirovinske fondove, ali ovih 18 milijardi kuna tendencija je da budu sve veći. Ko će to uplaćivati nama kad je sve manje stanovništva u Hrvatskoj? Da, ali imamo situaciju da se već sada mirovinski sustav nije održiv. Dakle, Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje uplaćuje, znači imamo mirovinski fond, pola mirovina se isplaćuje iz proračuna. Da, ali dakle, tendencija je da je ovih 18 milijardi kuna sve veće. Je, ali mi moramo težiti tome, pa nećemo valjda se predati, baciti koplje u trnje i reći Hrvatska će za 10 godina propast. Ne, nego ćemo se boriti da bude bolja, jača, odgovornija zemlja u kojoj će više ljudi raditi, s kojoj mladi neće iseljavati. Pa to je cilj. Cilj je da gospodarstvo naraste, a ne da ne da padne. I naš plan je da kad odeš u mirovinu, zaslužuješ dobiti 75% prosječne plaće. I to je realno, održivo i ostvarivo. I ne košta, čak to ne košta puno. I cilj je treće usklađenje mirovina. To su uglavnom neke temeljne poruke naše mirovine. Znate što mi je zanimljivo? Evo ovdje ste spomenuli žene koje rade u dućanu, koje su vas pitale da li će raditi do 67. godine. Kako to da se nitko nije dosjetio, a nadam se da ću o ovoj temi razgovarati i sa nekim iz sindikata uskoro, kako to da niko u ovoj državi ne govori o klasifikaciji zanimanja? Dakle, da sveučilišni profesor može raditi do 70. na primjer, ali da žena u dućanu ne može raditi do 67. Dakle, nego svi govore samo o jednoj granici. Poslovi uopće nisu isti. Dobro, na svu sreću nemamo rudare danas više. Sreću ili nesreću. Ali nisu poslovi isti. Nije isti posao novinara, nije isti posao kojim se vi bavite, a nije isti nekakav drugi fizički posao gdje ljudi jednostavno nakon 60 godina više nemu. Kako niko da se to sjeti? Otvorili ste sjajno pitanje. Da. To je tema kojom se aktivno bave sad i njemački socijaldemokrati. Pogotovo kad su žene u pitanju. Jer vi imate situaciju da su žene u Hrvatskoj imaju 22% manju mirovinu za kad ode u mirovinu. Tijekom posla imaju čak 10% manje plaće. A žena u Hrvatskoj jednostavno uz to što radi mora van radnog vremena brinuti za cijelo kućanstvo. I na neki način moramo gledati način kako da i taj rad ženama honoriramo u mirovinu. I ono što je po meni najvažnije pitanje je pitanje kako se upravo izboriti za tu ravnopravnost. Prvi korak počinje upravo kroz
promjene u Saboru. Ja sam potpuno uvjeren da kada u Saboru bude pola žena, pola muškaraca, da će onda diskriminacija po tom pitanju. Vi ste otvorili jedno pitanje, je li ovo pitanje isto goruće, s obzirom da se razgovara o mirovinskoj reformi, tim više, jel će se sad do ovih dana ta tema će dominirati? Ne mogu svi biti isti, apsolutno, pa ne mogu. Jednostavno imamo situaciju da su radnici u radno intenzivnim zanimanjima, jednostavno ne mogu izdržati poslove, jer su već nakon 55. 60. godine stari i bolesni. Što biste napravili, recimo, da vam vlast u ovom trenutku padne u ruke sa preporukama Europske komisije koja kaže, kad govorimo o mirovinama, da treba izjednačiti i ići izjednačavanju povlaštenih i radničkih mirovina. Što biste napravili u kontekstu situacije da su povlaštene mirovine dobrim dijelom braniteljske mirovine i da idete tom izjednačenju, znači da bi mirovine braniteljske pale, a vi biste odmah dobili šator. Kako biste se borili s time? Zato to HDZ i neće napraviti. Da, znači kad su povlaštene mirovine u pitanju, tu treba napraviti detaljnu analizu. Tu ima svega. Ja ću podsjetiti da je SDP-ova vlada upravo ukinula povlaštene mirovine za saborske zastupnike. Kasnije je Ustavni sud vratio retrogradnu primjenu, ali napravili smo taj korak. Jednostavno smo uspjeli. Račanova vlada je za 43% digla sve mirovine u Hrvatskoj. Ne, ali biste li imali snage dirnuti u braniteljske mirovine? Aktivno razgovaramo ne o diranju u braniteljske mirovine, nego o reviziji kompletnog sustava povlaštenih mirovina. Ali to vodi tome? Ne, ovako. Znači, ja vam govorim o bolnim stvarima. Moramo... Hajde, lakše ćete s akademicima, oni vam neće vjerojatno postaviti šator. Povlaštene mirovine imaju... Znači, braniteljske populacije, ako im dirnete u to pravo, sigurno će prosvjedovati. Nije tu samo braniteljska populacija, radi se o tome da se mora, mi aktivno razmatramo i to je nešto gdje trebamo otvoriti ozbiljnu raspravu. Da se mirovina koja se sastoji, da se mirovina zapravo podijeli u dva dijela. Jedan je dio iz rada, a drugi je dio temeljen povlaštenog statusa. I mislim da je rješenje pitanja povlaštenih mirovina ide u tom smjeru. No to ne možemo napraviti bez ozbiljne analize, ne možemo napraviti bez stručnih rasprava, bez efekta koji će to imati na budžet, ali i na ranjive skupine. Jednostavno, ta bitka je pred nama. Niste mi dali odgovor, biste li dirali u braniteljske mirovine? Ne, moramo reformirati kompletan sustav mirovinski. Jednostavno to moramo napraviti, pa bez toga nećemo uspjeti. Kolega Ivica Prtenjača se u sljedećih minutu i 50 pozabavio s jednim aspektom vašeg djelovanja, nakon toga smo opet u studiju. Kad je Davor Bernardić prošli put bio u ovoj emisiji, bio sam prema njemu vrlo grub. Predskazao sam mu kratku budućnost na mjestu predsjednika SDP-a, još svašta. Prevario sam se i zbog toga se gostu ispričavam. U to vrijeme SDP je bio ozbiljan politički igrač s postotkom od preko 20, a solidno kompletiran u toj tranziciji iz Milanovićeve ere u onu Berinu. Otad dosta se toga promijenilo. Tu koroblju su mnogi napustili s nevjerojatnim obrazloženjima. Upravo su ta obrazloženja pokazatelj prave bijede domaće politike. Milanka Opačić se prestrašila za svjedočenje socijaldemokracije, pa bris po buket kod Bandića. Ana Komparić-Dejučić nešto je pričala o krivici, vjeri u pravdu i još koje čemu, pa i ona bris. Evo zadnji je Siniša Varga, on se uvrijedio zbog Mirele Holy. Bris. No kako bi neki osumnjičenici rekli, živimo u demokraciji, svatko traži svoju sreću. Koliko vas pratim, vi svoju sreću tražite u selfie fotografijama i legaliziranju marihuane. Ja ni s jednim ni s drugim nemam nikakva iskustva, ali znam što znači tražiti sreću. No, nekako ste mi nespojivi s marihuanom. Kad nastupate, više mi izgledate kao prestrašeni ministrant nego kao neko srasta iskustvom. A tek objašnjenje, da će to produžiti turističku sezonu. Ne čini li vam se da biste kao lider socijaldemokratske stranke trebali imati neke prikladnije ideje? Recimo o obnovi instituta dječjih odmarališta. Nekad ih je bilo na stotine, a sada ne znam da li još i koje postoji. Znate li, gospodine Bernardiću, koliko djece u malenoj Hrvatskoj nikad neće doći na more? A vi biste motali, dimili i na kraju biste, poznavajući vas, sami sebe snimili. Ma dakle, sasvim jasno pitanje, uzgoj marihuane, je li to sad neka moda da se svi tome priklanjaju koji za sebe smatraju da su progresivni? Pa gledajte, ja sam tu dosta subjektivan, budući da mi je jedna prijateljica umrla, a ti lijekovi su joj bili nedostupni. Možda su joj mogli pomoći. Dakle, što se tiče uzgoja medicinske konoplje, konzumacije, mislim da je došlo vrijeme da to u Hrvatskoj omogućimo.
druge razvijene zemlje poput SAD-a, Izraela, evropskih zemalja, Velike Britanije, jednostavno su postali lideri i zarađuju velike novce na tome. Procjenjuje se da je globalno tržište uzgoja medicinske konoplje negdje oko 55 milijardi dolara do 2025. Pa zašto mi ne bi uzeli dio kolača? Zašto bi mi bili van tih tokova? Pogotovo zbog toga što Hrvatska ima dobru klimu, pogodno tlo, lijepi položaj upravo za uzgoj. Kada ajmo podići poljoprivrednu proizvodnju što se tiče medicinskog kanabisa. Kada govorite o produljenju turističke sezone, što to konkretno znači? Kako bi se to produljila turistička sezona uzgojem marihuane? Pa što se tiče, dakle, jedno je medicinski aspekt marihuane. Dakle, mi smo kao SDP-ova vlada otvorili vrata uzgoju konoplje i upotrebi u medicinske svrhe, a drugo je uzgoj kanabisa u rekreativne svrhe. A kao, šta da, s tim? Znači, mislim, vi kažete sad, produljenje turističke sezone, što se tiče, u suvenirnicama. Pa gledajte, znači, ovakva je situacija. Imate goste koji dolaze naravno na Jadran. Oni sasvim sigurno dio tog kanabisa nose sa sobom. A zašto to ne bi kupovali kod nas? Zašto ne bi u strogo specijaliziranim trgovinama stavili i taj dio tržišta pod kontrolu, ubrali porez od toga, otvorili nova radna mjesta i slijedili primjere poput Češke, Portugala, Španjolske, Nizozemske? Zašto jednostavno moramo čekati da nam Grčka uzme taj posao? Jel moramo uvijek čekati da nam neko uzme taj posao? Ajmo uzeti dio kolača. Da, tradicionalna Grčka to nikad neće napraviti. Svašta se priča. A vi sad mislite da bi to produljilo turističku sezonu? Deset, pa sasvim sigurno bi pojačalo turističku sezonu. To je moj baš si zamišljam šta sad u 11. mjesecu, pa se puši trava, pa je sad kao dobro vrijeme. Pa uzet ću vam samo na primjer samo jednu Kanadu. Kanada od toga tromjesečno zarađuje preko milijardu i pol dolara. Pa to je, mislim, to je takav novac. A Kanada nije tako velika zemlja. Znači, ima 30 milijuna stanovnika. Znači, riječ je o tome da Hrvatska u toj niši itekako može postati lider. Jednostavno otvoriti nova radna mjesta, ali da se razumijemo, strogo staviti stvar pod kontrolu države. Dakle, razdvojiti priču i to će sasvim sigurno smanjiti i troškove prijestupnicima, ali s druge strane omogućit će nova radna mjesta, rast poljoprivredne proizvodnje, veći BDP. Zašto mi ne bi sudjelovali u toj dobiti? Vrijeme se mijenja, ista pravila ne vrijede danas kao što su vrijedila prije 10 godina. Dobro, ajde, vidjet ćemo, premda je tu Pernar dosta odmako sa inicijativom, ispada da ga kao, da ste uskočili u njegove cipele. Pa kad je naša Mirela Holly to inicirala? Daleko dobro, prije vremena, onda nije bilo neko SDP vrijeme. Kad je SDP to pokrenuo još 2000. godine oko dekriminalizacije. Dakle, SDP je apsolutno pionir svih progresivnih promjena u Hrvatskoj. Da, ali ispravite me, ja se ne sjećam da ste se vi zauzimali za legalizaciju. Vi ste se zauzimali za legalizaciju medicinske svrhe, ali ne baš... Jesam, da. Da, ali ne baš ovako. Dobro, prije 10 godina nisam. Druge su spoznaje bile znanstveni, drugi su bili trendovi. Drugo je vrijeme bilo. Danas su znanstveni članci ozbiljni napisani i čitave znanstvene studije i lijekovi se proizvode sa kanabisom koji potvrđuju da pomaže u ublažavanju negativnih posljedica Parkinsonove bolesti, multiple skleroze, epilepsije. Evo. Ajmo proći još neka pitanja. Predsjednički izbori se bliže, vi kandidata nemate. Jeste li osobno razgovarali sa Zoranom Milanovićem da on to više presječe, jer pretpostavljam, a vi me ispravite, da vama nije baš u nekakvom pretjeranom interesu da se to ne zna hoće li Milanović izaći na izbore ili neće, jer da vi pretpostavljam da ćete imati svog kandidata. Osobno sam u kontaktu, ali nije najavio kandidaturu. Prema tome, nakon evropskih izbora mi ćemo razgovarati sa svim potencijalnim kandidatima, donijet ćemo odluku u najboljem interesu SDP-a. Meni je cilj da SDP pobjedi na tim izborima, odnosno da započnu te promjene na Pantovčaku koje su nužne. Jer mi svjedočimo zadnjih 4 godine jednom propalom eksperimentu. Jedino što smo vidjeli je seljenje ureda i iseljavanje ljudi iz Hrvatske. To su jedine dvije stvari koje smo vidjeli kod aktualne predsjednice. I da, cilj nam je imati predsjednika koji može konačno vratiti dignitet toj funkciji na Pantovčaku. Imate li favorite? Je li Zoran Milanović taj možda? Neki ja nemam ništa ukažu protiv Zorana Milanovića. SDP ima puno jakih ljudi. Imamo Tonina Piculu, Ivu Josipovića, Zorana Milanovića, Freda Matića. Ako više ljudi iskaže kandidaturu, imat ćemo unutar stranačke izbore demokratske, odlučit ćemo o kandidatu i to je to. Blajburg, Jasenovac su teme koje nam nadolaze na dnevni red. Što mislite o ovogodišnjoj komemoraciji na Blajburgu? Pa mislim da nam je Austrijska država, a onda i Austrijska katolička crkva su nam učitali lekciju u 21. stoljeću. I mislim da je došlo vrijeme da se i u Hrvatskoj zabrane fašistički simboli. Jednostavno moramo
u 21. stoljeću napravi taj civilizacijski doseg. Ne može to biti žalovanje za propalim režimom. Pijetet žrtvama je jedno, ali žalovanje za propalim režimom je nešto sasvim drugo. Pod tim režimom, fašizmom, nacizmom, ustašijom, jednostavno ljudi su ubijani. To su bili masovne likvidacije, egzekucije. To je bio režim terora i neslobode. Duboko protiv svih ljudskih prava i vrijednosti moderne i slobodne Europe. Kako ćete komemorirati Jasenovac? Otićemo u najjačoj delegaciji 12. zajedno sa predstavnicima Srba, Židova, Roma, zajedno sa antifašistima, koji naravno ni ove godine ne žele ići zajedno s vladom. Zašto? Zato jer vlada relativizira cijelu priču oko fašizma. Oni izbacuju Anu Frank, jedno svjedočanstvo o holokaustu iz udžbenika. To je ta reforma obrazovanja. Dakle, nabavili su jedino laptope i izbacili Anu Frank iz udžbenika. I s druge strane su kroz ovo famozno povjerenstvo za suočavanje s prošlošću zapravo dozvolili povremenu upotrebu pozdrava za dom spremni. Kad to dozvolite, otvorili ste Pandorinu kutiju. I stoga je jasno da predstavnici tih naroda... Nemam vremena sada da raspravljam s vama, imam još dvije minute, ali objektivan problem je tu kako kriminalizirati, recimo, za dom spremni na društvenim mrežama, gdje je to masovna pojava. E sad, hoćete li svakoga ko na Facebooku napiše za dom spremni kažnjavati? Jeste li razmišljali? Ali zamislite da piše za dom spremni... Zamislite da piše Sieg Heil pred Auschwitzom u Njemačkoj. Pa to je nedopustivo, jednostavno. Jedno su žrtve. Drugo je žalovanje za tim jednim režimom terora. Mislim, Hrvatska tu mora okrenuti stranicu povijesti. HDZ bježi iz toga. Oni se osjećaju tu nelagodno. Ali Hrvatska mora postati otvorena, slobodna, normalna, tolerantna, uključiva, napredna zemlja koja gleda naprijed, ne nazad. Ovaj tjedan je donesena nepravomoćna presuda u sporu između Ante Ramljaka, bivšeg predsjednika u Agrokoru, odnosno čovjeka koji se bavio restrukturiranjem Agrokora, i tu je dobio 75.000 kuna. Hoćete li se žaliti na tu presudu ili ćete mu isplatiti te novce? Pa žalit ću se, apsolutno. Pa ja sam tu presudu morao izgubiti. Da se ne bi stvorila percepcija da sam bio u pravu. A ne da sam bio u pravu, nego sam 100% uvjeren da sam bio u pravu. Potvrda da sam bio u pravu su to što su i Ramljak i Dalić morali otići. Pa to je najveća korupcijska afera u povijesti Hrvatske. Gdje su savjetnici pisali zakon, uzeli poslije novac kroz savjetničke naknade i ostavili poduzeće koje danas se zadužuje skuplje nego prije i koje danas je u situaciji da još nije vratilo niti jedan jedini kredit. To je ta grupa Borg. Jeste li izvukli kakvu pouku iz tog slučaja da ipak u javnim nastupima ne smijete koristiti preteške riječi koje vam onda neko na sudu može izvaditi i dobiti? Sigurno neće odustati. Za istinu se vrijedi boriti, a nekad i za nju poginuti. I neće me sigurno ušutkati, ovo što ste zapravo, dobro ste otvorili, gospodin Bačić, koji mi je neki dan prijetio u Saboru, upravo kroz silne tužbe. Pazi se ti, mogu biti dobiti još tužbe. Takvi likovi koji su Sanaderu nosili crne torbe, sigurno me neće ušutkati. Ako izgubite na kraju, ako Županijski sud presudi protiv vas, hoćete li vi to platiti osobno ili imate u stranačkoj kasi nešto gdje to stranka plaća? Mislim da će se vrijeme promijeniti i mislim da će pravda doći na vidjelo. Jednostavno, došlo je vrijeme da se korupcija... Niste mi odgovorili na pitanje. A ako izgubite, je li se to plaća iz stranačke kase ili se to plaća iz vašeg osobnog... Pa o tome nismo razgovarali u stranci. Ja ću sasvim sigurno 75.000 kuna podmiriti, mislim, osobno, sam. To je, mislim, da to mene pripada. Ali nadamo se da neće doći do toga. Jednostavno ne bi bilo pravedno. I ne samo to, borit ću se. Borit ću se do kraja. Evo, upozoravam vas da smo prekoračili vrijeme. Hvala vam lijepa što ste došli u emisiju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Za tjedan dana opet na istom mjestu, isto vrijeme. Doviđenja.